Ja sad ispadam teški lažov jer sam rekao da je prošli mjesec bio najbolji u Netflixovoj povijesti. Međutim, Netflixu je odlučio ovu godinu završiti baš bombastično. Tona super stvari nas čeka u 12. mjesecu i sad ću vam reći koji su to. Kad je prvi Knives Out izašao, ispunio je tu jednu rupu u meni. I to ne samo u meni, nego i mnoge rupe mnogih drugih ljudi koji su tražili fini murder mystery krimić, a nisu ga dobili s novim Poirotovim filmovima od Kennetha Branagha. Taj čovjek stvarno ima previsoko mišljenje o sebi. Gilderoy Lockhart za pravo. Daniel Craig si je ovdje našao novu ulogu nakon Bonda, snašao se u njoj fantastično i uz malo pametnog pisanja zacementirao se kao detektiv Benoit Blanc u nečemu što bi moglo biti jako popularna franšiza, odnosno serijal. Netflix je tu nanjušio krv, skočio je na prava za nastavke odmah i Glass Onion bi trebao biti drugi dio te trilogije. I sad imaš stvarno dobru šansu da imaš dva dobra filma 2 mjeseca za redom. Prvi je bio Na zapadu ništa nova, njemački ratni film, topla preporuka ako se volite osjećati užasno, a ovaj mjesec nešto skroz drugačije. Glass Onion. Guillermo del Toro je prošli mjesec imao svoj horror serijal Cabinet of Curiosities, kojeg isto možete naći na Netflixu. Skroz je okej, a već nam ovaj mjesec stiže njegov Pinocchio. Ne miješajte to sa Disneyevim live action remakeom, onim s Tomom Hanksom gdje je on Geppetto. Ovdje je Pinocchio animiran u stop motionu i moj dojam je da je ovo nešto mračnija verzija od te live action Disney verzije, a sjetimo se da je animirana verzija bila grdo strašnja. Sjetite se malo one transformacije onog dečka u magarca, fucking užas. Mislim da sam to spominjao u onim najužasnijim scenama stvari što su me užasavale kad sam bio mali. Pogledajte taj video, stavit ću link negdje. Ovdje možda neće biti scena koja će me emocionalno raniti ili mene ili mlade gledatelje, ali s Guillermom nikad ne znaš. Njegova fantastika često zna preći u horor domenu i ne bi bilo prvi put da se to desi. A ovo nije prvi put da vam preporučam da si uzmete Surfshark VPN, kojim možete otključati filmove i serije koji su nedostupni našoj regiji i ušparati na nekim web shopovima i aviokartama. Jer svijet je nepošteno mjesto i nemaju svi iste cijene. Surfshark VPN zamaskira vašu IP adresu da se možete prikazati kao da dolazite iz bilo koje druge zemlje svijeta. Na Surfshark VPN se možete spojiti preko neograničenog broja uređaja. Svi u kući mogu imati Surfshark. A ako iz bilo kojeg razloga niste zadovoljni, možete dobiti povrat novaca u prvih 30 dana korištenja. Ali nećete biti nezadovoljni jer smo trenutno usred njihove Black Friday akcije i klikom na link s mojim kodom dole dobijete 85% popusta i 3 mjeseca mukte. Akcija traje do 31.12. ulovite dok još traje. Time i vi ušparate i istovremeno pomognete mom kanalu. I velika vam hvala na tome. Netflix kad nanjuši krv, odnosno skuži da imaju popularan serijal u katalogu, navale na njega ko penzioneri na vrata autobusa naprednja. Tako su za Witchera već napravili animirani prequel, a sad dobivamo još jedan prequel, ovaj put kao igrani mini serijal od 4 epizode. Radnjom je smješten cirka 1200 godina prije radnje glavne serije i ovdje ćemo pratiti peripetije koje su pratile stvaranje prvog vješca, prvog Witchera. Da malo pojasnim povijest kontinenta ukratko, svijeta gdje se sve ovo dešava. Kako je došlo do uopće potrebe za vješcima? U jednom trenu se desilo nešto što se zove konjukcija sfera, conjunction of spheres, preklapanje dimenzija i u tom trenutku se hrpa čudovišta preselila iz jednog svijeta u drugi. Kontinent je tražio sve moguće i nemoguće načine da se obrani od tih pošasti, a jedan od tih načina su bili vješci, dakle mutanti koji su dizajnirani za borbu protiv čudovišta sa nadljudskom snagom, brzinom i refleksima. I inače cijeli ovaj svijet je u biti baziran na slavenskoj mitologiji, ako niste znali. Poljak je pisao romane. Ali evo, prema traileru čini mi se da se serija neće opterećivati time da bude čim vjernija predlošku, jer inkluzivnost. Jeee! Glumačku postavu vodi Michelle Yeoh. Ona je cool ženska, ali nema mi baš te neke slavenske crte lica. Međutim, gledat ćemo to kako god. Nakon što je završio sa MCU-om, RDJ je skočio na Dr. Dolittla, projekt koji je ispao dosta slabo. I sad se bacio na sljedeći i ovaj mi se čini puno zanimljiviji. Senior je dokumentarac o njegovom tati koji je isto bio u filmovima i kao glumac, ali pogotovo kao redatelj u 60-ima i 70-ima. To stvarno nisam znao, ali evo, vidite kako je Hollywood krcat nepotizma, posvuda ga ima. Ovo mi se čini nešto jako intimno i vjerojatno tužno jer čovjek je lani umro, a prema traileru mi se čini da bismo mogli i vidjeti reakciju sina na odlazak oca. Ali isto tako očekujem dobiti uvid u karijeru čovjeka koji je napravio jednog od najpopularnijih glumaca današnjice realno,
da nam malo ispriča svoju priču, kako je to bilo u njegovo vrijeme, kako se snimalo u njegovo vrijeme i što je sve mladi Robert iz svega toga naučio. Castlevania je očito usmjerila Netflix kako treba raditi adaptacije video igara za male pare, a da dobiješ ok rezultat. Nakon Dragon's Dogme i Dote sad nam stiže i adaptacija Dragon Age-a. Biće tu 6 epizoda, u njima ćemo istražiti živote stanovnika The Winter Empire-a. Trailer mi se dosta svidio, ali nisam objektivan. Ja volim taj high fantasy od uvijek. I nije se bez veze govorilo da je Dragon Age spiritualni nasljednik Baldur's Gate-a, najboljeg klasičnog RPG-a ikad. Osim trailera imamo vani malo informacija, znamo ko su glavni glumci i to je više manje to. Istaknut ću samo Phila Lamara i Matthewa Mercera. Ako su vam njihovi imena nepoznata, to je ok. Ali oni su jako poznati glasovni glumci i sigurno ste ih gledali nešto gdje ste ih čuli. Da. I jako mi je drago da se ovdje nije tražila nekakva poznata zvijezda da nosi show, nego si odabrao provjerene veterane da odrade taj posao kako treba. Jako se veselim. Sad s Netflixa prelazimo kratko na Apple TV+. Ovo je priča o američkom robu koji bježi od svojih robovlasnika. Da, znam, već sam zaspao. Film Ceste, već sam zaspao. I ne bih vjerojatno ovo ni spominjao da glavnu ulogu ovdje ne igra Will Smith. Znači, Will Smith koji je na dodjeli Oscara zašamarao Chrisa Rocka. Tom istom Willu Smithu je cijela dvorana onda pljeskala kad je osvojio Oscara za najbolju mušku glavnu ulogu. I očito Apple sve to nije smetalo, pa puštaju na svojoj platformi film sa glavnim glumcem kojim očito nije problem fizički napasti drugu osobu u javnom prostoru. I svi su ok s time. Baš me zanima šta bi bilo da je bio bijelac. I to, što to govori o Antoineu Fuquau, redatelja koji je amenovao njega za glavnu ulogu i ustrajao da se serija završi bez obzira na to što se dogodilo. Licemjerje je očito odavno prestala biti loša stvar u svijetu, jel? Iskoristite Black Friday akciju Surfsharka dok traje i napišite mi što ćete vi sve gledati u 12. mjesecu. Hoćete li ponoviti Home Alone, Terminatora i što planirate jesti ovaj mjesec? Zapratite me na Instagramu ako još niste, ajmo do 1000 subscribera pa da promijenimo naziv kanala na Instagramu. Hvala lijepa, laku noć.